isti datum slavimo najveći kršćanski blagdan, Hristovo uskrsnuće. Na tome se temelji naša vjera i naša nada. Zato želim ne samo nama vjernicima, nego svim ljudima, da svako vjerničko slavlje jača čovjeka u nadi, ali osposobljava ga biti više čovjek među ljudima ljudskim. Dostojanstvo, slobode, ljudska i građanska prava, to se ne daje, nego u društvo ugrađuje. Pravo na rad se ne daje, nego se stvaraju uvjeti da se ta prava ostvaruju. Pravo na privatno vlasništvo, to država ne daje, nego poštuje i osigurava ostvarenja tih prava. Pravo na identitet, vjerski, kulturni i nacionalni, to ne daje ni stranka ni država, nego osigurava ostvarenja tih prava. U tom duhu ne mogu prihvatiti otimanje naše crkvene imovine ili oteto otuđivati, kao što je to ovdje u Sarajevu, pokraj Svetog Vinka, u Travniku, u Bosanskoj Posavini, općina Modrića, ili pitanje izgradnje crkve u Goraždu, u Zvorniku, pitanje iznajmljivanja naše zemlje drugima, dok mi nemamo osnovnih sredstava za život. Dokle ćemo mi svećenici biti građani drugog reda bez osiguranja i mirovine? Treba u zemlji voljeti, izgrađivati, da se svi u njoj osjećaju sigurni i kod kuće. U tom duhu želim da ovakva druženja stvaraju klimu, da slavlje pređe u život. Želim da vam bude ugodno druženje i dobro mi došlo. U našoj zemlji toliko izjašnjavaju vjernicima, a ta vjera se niječe na svakom koraku kršeći osnove Božje zapovjede. Te se uvuklo toliko nemorala, kriminala, korupcije. To je za nas, učitelje vjere i morala, veliki izazov da se složimo kako ozdravljati ovo javno mnijenje. Mi nemamo sredstava kao neki moćnici koji ubacuju svoja sredstva u medijske kuće i njima sugeriraju čime će hraniti javnost, a to je u biti raščovječenje u javnom mnijenju. Ljudski bi sudovi trebali dovesti do katarze, ali ako nema kajanja za zlo i ako se zločin brani, onda nema izgradnje mira i pomirenja, niti vraćanja povjerenja.